Fenol se naime obratio međunarodnoj javnosti poučen lošim iskustvom iz ranijih godina, kada su slične tužbe kao ova kojom Branimir Glavaš od Ferala traži milijun kuna za duševne boli loše završavale po redakciju i kada je praktički zbog plaćanja velikih odštetnih zahtjeva raznim političarima u Hrvatskoj Feral došao na rub egzistencije. Ova zadnja najavljena tužba protiv Ferala zapravo jedno veliko upozorenje i mi smo se zbog toga obratili međunarodnoj javnosti, znajući da hrvatsko pravosuđe u takvim situacijama zna postupati vrlo nepredvidivo, odnosno da na osnovu nekih sumnjivih zahtjeva za duševne boli isplaćuje onima koji tuže velike odštetne zahtjeve. Ova je zapravo cijela situacija nastala zbog toga jer je Feral na jednoj naslovnoj stranici objavio veliki naslov Glavašove prijetnje u kojem je zapravo se pozivao na tekst u unutrašnjosti novina u kojem se govori o nizu prijetnji koje su dolazile od samog Glavaša iz krugova njemu bliskih, a koje su bile upućivane zbog toga što sam pisao o ratnim zločinima u Osijeku koji su se u određenoj mjeri ticali i samoga Glavaša. Dakle, mi smo poduzeli sve što možemo u ovom trenutku da bismo upoznali međunarodnu javnost i predložili im da budno motre na koji će se način razvijati situacija, odnosno kako će u ovom trenutku postupati hrvatsko pravosuđe. Znači, vi više manje nemate povjerenje u hrvatsko pravosuđe, s obzirom na to da je Glavaš na slobodi? Pa s obzirom na sve što se događalo oko slučaja Glavaš i činjenicu da se on kao prvo optuženi za ratne zločine ne samo šeće slobodno po Hrvatskoj, nego i da je i član Hrvatskog parlamenta i ne samo to, nego da je trebao biti i član odbora saborskog, dakle parlamentarnog odbora za ljudska prava i nacionalne manjine, zapravo govori o tome kolika je lakrdija u pitanju i koliko se na taj način Glavaš, ali naravno uz suglasnost onih koji mu to omogućuju, ruga hrvatskoj pravnoj državi. Dakle, očito da hrvatsko pravosuđe, a to je na kraju krajeva i stav Europske unije, traži jednu temeljitu reformu, ali ne samo reformu na papiru, nego i ljudi koji odlučuju o primjeni zakona, a kako se to događalo zadnjih godina, najbolje svjedoči brojni primjeri koji su izblamirali hrvatsko pravosuđe i dovodi do toga da uz neke druge segmente hrvatskog društva pravosuđe pocijeni Transparency Internationala i neke druge organizacija zaista na najnižim mogućim granama. Čuli smo i za neke prijetnje sa smrću, šta možete u vezi time da kažete? Jedna od nizu prijetnji koju sam primio stigla je nedavno pismom u kojem se na jedan ovako dosta plastičan način sa izraženom mrtvačkom glavom prijeti meni zbog onoga što radim, vjerojatno pišući o ratnim zločinima. Takih prijetnji bilo je ranije, one su dolazile i na puno izravniji način. Jedan od tih bio je prije prošle godine kada me je predsjednik Glavaševe stranke, njegove mladeži, odnosno mladeži Hrvatske demokratske stranke Slavonije i Baranje, napao na ulici vređajući me i pritom preteći da će me ubiti kao psa. Eto, tu je jedino se pokazalo hrvatsko pravosuđe kao efikasno kada je toga čovjeka osudilo na 6 mjeseci zatvora, uvjetno na 3 godine zbog tih izraženih prijetnji, ali u nekim drugim slučajevima ono naravno nije bilo na toj razini. Prijetnje je bilo i od samog Glavaša kada mi je putem jednog saborskog zastupnika sredinom 90-ih uputio prijetnju da će me pretvoriti u prah i pepeo zbog pisanja oko ratnih zločina u Osijeku, a dolazile su i u pisanom obliku u pismima i iz drugih, naravno uvijek anonimno i na drugi način. Međutim, kažem, te prijetnje nisu nešto što bi mene odagnalo od toga da se dalje bavim ovim vrućim temama i ja ću u svom daljem istraživačkom novinarskom radu i dalje na veliku žalost onih koji mi ta pisma šalju i dalje pisati o stvarima koje njih iritiraju.